Ima tu neki put. Pitate se gdje se nalazim. Tamo skrećete za Kosinj. Ovdje desno nekad bilo odlagalište otpada za općinu Perušić. A nešto sam zraknuo. Nakon dok smo išli danas u Gospić. Neko smeće izgleda da. Da. Lika je puna smeća. Ne znam zašto. Zašto se baca? Što se s tim dobiva? Što je pjesnik s tim htio reći? Evo. Ove ružne, nakaradne, izopačene slike u sred ove lijepe prirode imate odlagalište otpada. Evo, kome sad ovo treba? Ko je sad? Zašto? Kako? Da, ovo puno znači. Područje je pod video nadzorom Hrvatske šume, zabranjeno odlaganje smeća. Da, područje je, sad sam ti reći pod čim, ali evo. Evo, pogledajte vi sad to. Znači, vuna. Vuna. Ne znam kako je to tu dospilo. Ovo ispada kao da je kamion koji je skupio smeće. A, šta je ono tamo? Šta je to? Tele, krava. Telefonirala je i pogledajte ovo. Evo, sad vidite vi ovo. I onda kažu kako dođe do neke prenosive bolesti. Dođu tu divlje životinje, to pročačkaju, konzumiraju. Eno tamo je još jedna lešina. Nemam riječi. Znači, to je vjerovatno neko tele bilo. Sada to neko ne može očistiti. Pogledajte, vjetar to raznosi. To. Užas. Još jedan užas. To se mora sanirati hitno.